Draga braćo i sestre, dragi hodočasnici, dok je Isus visio na križu, čuo je i povike svojih progonitelja, razbojnika: ako si Bog, onda siđi s križa. Isus je na to šutio, a zapravo njegova gesta je bila govor: upravo zato što sam Bog, neću sići s križa. I mi, braćo i sestre, ako nam netko danas dovikuje, a zna se čuti takav glas: kršćanine, siđi s križa, ako te tvoj Bog voli, zašto takva patnja? A naš odgovor mora biti: upravo zato što sam kršćanin, ja ne želim sići s križa. Ja ne želim da me drži ovaj svijet, nego želim da me pridržavaju oni čavli koji su Isusa na križu pridržavali. Braćo i sestre, lijepo je iskustvo iznio jedan čovjek koji je kazao: prije ili kasnije u svome životu udarit ćeš glavom o onu poprečnu, vodoravnu gredu križa i tvoj će život postati drugačiji. Razboliš se, dragi član obitelji ti umre, tvoje napredovanje u zvanju i karijeri je možda zaustavljeno, prevaren si od ljudi, ostavljen si na cjedilu od mnogih, vlastiti te možda ukućani pa i bračni supružnik iznevjerio, svi okreću oko tebe glavu i nitko ti ne prilazi. Možda si bio sretan u životu, sve ti je išlo, a onda najedanput istina, udarac glavom u poprečnu gredu križa da te razbudi, da se ponovno vratiš samome sebi, da ponovno shvatiš da su tvoje istine upravo u križu i na križu i po križu. Ali, kaže on, sve manje ljudi koji su dorasli za križ. Sve manje, braćo i sestre, onih koji su dorasli razumjeti što to znači biti na križu. Što to znači upravo prihvatiti križ da te ne sataru životne priče i ovaj svijet. Jer popeti se na križ ne znači ostaviti svijet, nego ga drugačije pogledati, nego na ovaj svijet upravo onim Isusovim srcem, Isusovim pogledom baciti pogled na bijedni svijet gdje vlada mržnja i progonstvo i grijeh, da upravo tom svijetu kažeš da ga i takvoga voliš. Zato se na križu tek ponovno može biti čovjek. Tek na križu možemo iznova shvatiti tko smo mi. I nekako kad sam osobno jedanput meditirao što je to križ, i vidio sam kada je Isus predan majici u krilo, to je teški trenutak, to je taj mač boli koji je probao Marijino srce. Križ je ostao prazan. Nakon sam razmatrao i pitao sam sebe: za koga je ovaj križ prazan? Isus je skinut, završio je njegov zemaljski hod. Pozicija na križu je slobodna. Za koga, braćo i sestre? Za mene.
za tebe. Za tebe, za mene, za nas, braćo i sestre. Taj križ koji je Isus ostavio, za nas on ostaje prazan. Zato nam je mogao reći, tko hoće za mnom, neka uzme svoj križ i neka me slijedi. To je prihvaćanje Boga. Poći tako za Isusom, znate što to znači? Prihvatiti Isusov program života. Prihvatiti Isusovu strategiju. Prihvatiti sve načine s kojima je Isus prošao kroz muke, kušnje, boli, nevolje ovoga svijeta. Zato je pozicija na križu prazna, da mi kršćani možemo svoje ruke raširiti i kazati, razapni me. Razapni me, jer zbog onih ideala ljubavi želim i ja dati svoj život. Zato nam je rečeno da nema veće ljubavi od one tko daje život svoj, a to je upravo Isus učinio kao jedinorođenac od Boga Oca. Mi se, braćo i sestre, pod utjecajem grijeha i zla želimo odreći križa. Sjetite se što se dogodilo svetome Petru kada Isus pričao što ga čeka, da ga čeka upravo ta pozicija na križu, da ga čeka razapinjanje. Onda je Petar rekao, Gospodine, tebi se to ne smije dogoditi. A Isus mu kaže, odlazi od mene, Sotono. Jer tvoje misli nisu Božije nego zemaljske. Zato nam je, braćo i sestre, iz ovog primjera jasno, a rekao bih i lako razlučiti ako imamo srca, da mi danas ne smijemo bježati od križa. Ako to činimo, to je znak od zloga. Zato mi je simptomatično da se upravo u našem vremenu, u ovoj našoj civilizaciji, našem trenutku, sve više obračunavamo sa križem. Križevi su postali smetnja. Križevi su, zamislite, postali kao znak diskriminacije. A nikada se veća ljubav nije prosula kao sa križa, i to za grešnika, i to za one koji nisu bili za Isusa. Za one koji su ga probadali, njegov bok. I zamislite, odakle onda to dolazi? Od zloga, od Sotone, da mi uklonimo križ iz vlastitoga života i želi nam se nametnuti kršćanstvo bez križa, to je nemoguće, to je izdaja, to nije Isusovo kršćanstvo. Zato nas mora sablazniti, braćo i sestre, ako vidite novovijeke crkve, kod nas ovdje u Hrvata još ne, ali na zapadu već davno da, gdje su izbačene postaje križnoga puta iz crkava, gdje su izbačena klecala iz crkava, jer ne želimo ni najmanju patnju, ne želimo prigeti svoje koljeno pred raspetim Isusom Kristom. Odakle to dolazi? Nije to umjetničko izražavanje, nego sotonsko logiciranje, sotonska logika. Izbaci križ, izbaci patnju. A kakav nam onda Krist ostaje? Ranjen više nego kad je visio na križu. Draga braćo i sestre, zato mi moramo kršćani biti sretni i ponosni da je križ drvo našega spasenja. I Pavao je pisao u poslanici Filipljanima, mnogi žive kao neprijatelji križa Kristova. Dakle, vidite, ne samo da ga ne prihvaćaju, nego kao neprijatelji križa Kristova. Zato istakni križ više danas nego ikada. Ne kao nekakvu simboliku samo, nego svoj program, svoje opredjeljenje. Ne da nikoga vrijeđaš, nego da upravo Isusovom ljubavlju
kažeš oprosti im, ne znaju što čine. To je ono na što nas poziva Krist, na što nas poziva i Pavao koji kaže: Bože, ti sačuvaj. Da bi se ja ičim hvalio osim križem svoga Isusa, gospodina svoga Isusa. Suči se mi hvalimo. Hvalimo se počesto svojim dostignućima, svojim uspjesima, svojim karijerama, svojim imanjima. A Bože sačuvaj, trebalo bi se samo hvaliti križem gospodina Isusa Krista, jer jedino je u križu spas i spasenje. Kad kršćanin želi sići s križa, onda će ga razapeti ovaj svijet. Svaki onaj koji želi izbjeći križ, on prihvaća razapinjanje i veću patnju koju će dobiti od ovoga svijeta. Vidite, kad je Isus i visio na križu, kako je on patio, kako je on trpio. Nije trpio ni kao onaj koji je bio superioran nad onima koji su ga progonili. Nije se ni junačio posebno, ali isto tako Isus nije ni tragično trpio na križu. Nije proklinjao taj trenutak. Nije pao u ono da kaže da proklinje trenutke i života svoga što mi znamo, nego prihvaća: Bože, nek bude volja tvoja, Oče, volja tvoja. E mi tako trebamo prihvaćati, braćo i sestre, ono što je Isus zbog nas upravo prihvatio. To trpljenje, od čega je Isus najviše trpio? Nije toliko ni od udaraca, nije ni od probodanih čavala. Trpio je od mržnje koju je susreo. Trpio je od izdajničkih pogleda ljudi koji su ga gledali i promatrali. Trpio je jer je bio ostavljen i napušten. Trpio je ljudsko nerazumijevanje. Trpio je kad su ga namjerno krivo shvaćali i namjerno krivo tumačili, premda su znali da naučava istinu, da govori dobro. Možemo li, braćo i sestre, danas ovo naše vrijeme i kršćanstvo upravo u tome pronaći? Da i mi kao crkva, da i mi kao kršćani, katolici, trpimo upravo jer nas krivo žele čuti, jer nas krivo tumače. I što god učiteljstvo crkve ili pastiri kažu, krivo se tumači, krivo se interpretira, to boli Isusa i dan danas. To ga je boljelo dok je hodio ovom zemljom našom, boli ga to i danas. Upravo ta laž koja se nametnula kao tobožnja istina. Zato ćemo mi, braćo i sestre, u istinu, nadam se, znati prepoznavati da je naš život smislen onda kada prihvaćamo iz ljubavi križ, što znači Krista. Lijepo je jedanput jedna profesorica kazala: dragi čovječe, ono, kaže, što su danas tvoji užici, bit će sutra tvoji križevi. A ono što su tvoji sada križevi, bit će sutra tvoje radosti. Previše smo pribjegli svijetu užitaka, zabave, komotluka. Sve će to sutra biti naše patnje i muke. A ono što danas prihvaćamo kao muku, kao patnju, kao odricanje, kao sebe predanje, to će biti sutra naše radosti. To nam nudi Bog, braćo i sestre. Zato se okrenimo logici Isusova križa, a to znači ljubim te i ljubim. Ne mržnja, ne osveta, ne ova osuda koju Isus kaže, nisam došao suditi svijet. Ma što to znači, braćo i sestre?
Naravno da će Bog suditi nas, ali prije nas je došao pozvati na obraćenje, prije nas je pozvao da se popnemo na svoj križ, da pođemo za njim. To Isus nudi. Prvo da nam ponudi spasenje, a onda ako ne prihvaćamo, mi sami sebe sudimo. Mi smo sami sebi osuda. Zato prihvatite logiku Isusova križa u današnjem vremenu. Kako je divan primjer japanskih mučenika, kršćana, Pavla, Mikija i njegovih drugova subraće. Njih 26 je ubijeno u Nagasakiju, raspeti su na križ. Slavimo to i kao i poseban blagdan. Ali ovdje izvajam samo jednu tu malu gestu koja je zapravo velika. Dok je Pavao visio na križu, on kaže, o kako uzvišena propovjedaonica. O kako uzvišena propovjedaonica kad sam raspet na križ. Nema, kaže, privilegiranijeg mjesta da progovorim o Isusu kao što je s ovoga križa. I kaže, nemojte misliti da ću promijeniti svoje mišljenje na križu. Ne, upravo vam, dragi Japanci, dragi ljudi, želim kazati sljedeće. Nema spasenja bez Isusa Krista. I s time je izdahnuo na križu viseći. Mi smo, braćo i sestre, svakodnevno u prigodi da možemo s tog našeg križa biti propovjednici. Možda upravo sada naša katolička crkva, koja prolazi proces svoga čišćenja, koja se obračunava s vlastitim grijesima i kaje se, je u prigodi da kaže, evo, dok smo često pravedno, a još više nepravedno prozvani i prikovani na križ, mi želimo reći da nikada nije ljepše bilo biti katolik. Da nikada nije ljepše biti katolik. To vi, braćo i sestre, morate činiti. To ja odavde kažem. Nikada nije ljepše bilo biti katolički svećenik kao sada. To vam želim posvjedočiti. Bez obzira na sve ljage koje se bacaju, što s pravom, što dirigirano. Nikada nije ljepše kazati moj izbor je križ. Moj izbor je Isus. Ja ću slušati učiteljstvo katoličke crkve. Ja ću čuti glas svojih pastira. I vi, dragi svećenici ovdje, glavu gore. Nikada nije ljepše bilo biti katolik nego danas. Nikada nije ljepše i izazovnije biti svećenik nego danas. Jer Isus rekao da će nas prozivati, progoniti, svo zlo na nas valiti. A mi ćemo ostati postojani i u svu svoju slabost, krhkost znati da je Isus onaj koji nas gradi, a ne ono što mi možemo. Zato, dragi moji vjernici, dragi slušatelji, dragi hodočasnici, poljubi križ, nemoj ga ukloniti iz svoje kuće. Kad nam uzmu križ, uzet će nam i spasenje. U križu je spas. Zato svi treba da se hvalimo križem Gospodina našega Isusa Krista. Onom križu za kojeg su Grci govorili da je ludost, a pogani su govorili da je za njih križ sablazan. A kaže pismo, a mi navještamo Krista raspetoga. Zašto, kaže? Upravo zato što je Bog lude izabrao da posrami mudre. A najveća mudrost je u križu. Kad to spoznamo, onda ćemo znati tko je Isus Krist. Amen.